Dobro večer, ja sam Jasmina Maurović i Meliha me je zamolila da večeras probam približiti je vama. Drago mi je da smo se sastali u kojem god broju da upoznate Melihu. Ja je znam dugo i mogu reći da mi je dopustila da uđem u njenu dušu. Ali vjerujte i da ona ima nevjerojatan način da uđe u vašu. Ponekad svojom poezijom, ponekad romanom koji ogoljuje emocije do srži koje joj ogoljuje i vas i nju. Jer je sastavljen od takvih emocija, a nerijetko mi koji je znamo kažemo da je to žena koja pljeni svojom mirnoćom i nesebičnom potrebom, da je uvijek tu. I ona je uvijek ta koja će vam pružiti ruku kad god, gdje god, i za šta god je tražite. Mnogi ne znaju ili malo znaju da je Meliha vrstan pjesnik, vrstna poeta, ali sa posebnim, posebnim štihom, posebnom patinom, posebnim sevdahom, Dušom koja ima uvijen sevdah u pamuk, u perje, u mekoću. Sevdah, sevdah koji je iskonski usađen u svaku njenu poru. I koji na poseban način, ali stvarno poseban način, iznosi emocije. Ona je toliko prepoznatljiva sa svojim pjesmama. I toliko ima uh, mekoće i, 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 i tuge i, i, i radosti i bola i, i, i pjesme i, i svega, samo ono što zna samo sevdah iznjedriti. Ta toplina i taj sevdah u njenim pjesmama prihvaća i onaj sa mladim licem i dušom a mi i onaj koji pamti puno od života. O romanu čiji je grijeh neću pričati jer to nije moguće prepričati. To se može doživjeti onako kako vam je duša čista. govorit ću vam o ženi tada mladoj u koju je silom usađen način da ispoštuje mentalitet i autoritet podneblja gdje je bila dijete gdje je bila djevojka gdje je bila cura a koja se samo svojom kožom i svojim noktima držala za ponos i odluku da se izvuče iz nametnutog, ugovorenog, nasilnog i uvredljivog za ženu i za ženine odluke. Upoznat ćete ženu koja je na koljenima i koja se diže, koju boli, a ona pjeva, koju žele ukalupiti, a ona leti. Upoznat ćete ženu koja vrišti za sve takve žene i koju neće slomiti ni šake, ni vjetrovi. A šta je vrijednije od utabanog puta koji je neko već prošao, da drugi to ne dožive ili da im bude lakše? Ja znam i kroz šta je Meliha prolazila dok je pisala ovaj roman. Golgota koja je imala reprize u glavi da bi bila ušuškana u roman, položena polako i nježno jer je bila ranjena do bola. Odužila je njeno pisanje romana jer je iza svake utisnute emocije bio slom koju je danima držao prikovan za krevet. E, eh, tako se iznose emocije. Koje su spremne i da im se sudi i da budu prisvojene kao nejako dijete, onako nevino i spremno da odraste u najtežim uvjetima. Meliha je poeta, prozaist a i veliki šaljivđija. Ima tu tema za bol suze, ali za smijeh do suza. Tu je sevdah u pjesmi, tuga u romanu, vizionarstvo u drugom romanu i humor u trećem, kojeg jedva čekam. Netko koji istovremeno može sebe da da kroz sve aspekte ljudskosti. Vrijedan je da bude tu sa vama. Vrijedan je da ga upoznate. A to vam je večeras pruženo na dlanu. Vaše je samo da uživate. I na kraju, Meliha, provedi se. Uživaj. Neka danas bude tvoj dan opusti se tebi je već suđeno i ja znam a želim i da drugi znaju čiji je grijeh meliha volim te uživaj i to je to od mene večeras pozdrav svima i uživajte u svemu večeras što bude dato ili je dato iz srca. Hvala i laka vam noć.